U novu 1990. Jugoslavija ulazi s novim optimizmom. Samo desetak dana ranije, predsjednik Savezne vlade Ante Marković izložio je u Saveznoj skupštini dugo očekivani projekt ekonomskih reformi koje bi zemlju trebale povesti ususret mirnijim i sretnijim danima. Tako ćemo od 1. januara iduće godine imati na raspolaganju apoene novog konvertibilnog dinara. Dozvolite da vam neke od njih pokažem. Trećeg siječnja odluka o konvertibilnosti, koju istina priznaje samo Jugoslavija, postaje stvarnost. Prvi puta u povijesti poslijeratne Jugoslavije njezini državljani mogu u bankama legalno kupovati stranu valutu. Crna burza slomljena je preko noći. Ante Marković je nedvojbeno na vrhuncu popularnosti. To nije bilo nimalo lako. Danas, Delo, Nedeljna Dalmacija, Oslobođenje, Polet u svojim ga anketama proglašavaju junakom godine. Premijerov optimizam pokazat će se, nažalost, nije dovoljan. Jugoslavija je umorna od događanja naroda, rastrojena političkom i ekonomskom krizom koja traje već cijelo desetljeće. Počinje još jedna teška godina. To će biti najteže, ali radeći zajedno, nema razloga da ne vjerujemo uspjeh. Ovo je vrijeme promjena. U Duvnu 5. siječnja događa se narod. Traži se obustava gradnje velikog akceleratora Energoinvesta. Šire se glasine da je zračenje postrojenja opasno po zdravlje. Ekološki protest prerasta u politički. Kada se riješimo lopova, da nam dođu pravi mladi rukovodioci, bit će dobro i njima i nama. Traži se da Duvno, čije ime potiče još iz antičkih vremena, promijeni ime u Tomislavgrad. Protestira se protiv zapostavljanja većinskog hrvatskog stanovništva u raspodjeli fotelja lokalne vlasti. Traži se izbacivanje ćirilice iz prva tri razreda osnovne škole. Službena Bosna i Hercegovina događaje u Duvnu proglašava nacionalističkom zavjerom koju su potakli gastarbajteri. Umjesto da uživaju u božićnim praznicima, oni, eto, bune narod. U dvorani Kina Sutjeska u Novoj Pazovi 6. siječnja Vuk Drašković najavljuje osnivanje stranke nazvane Srpska narodna obnova. Predlaže obnavljanje Kraljevine Srbije na čelu s nasljednom dinastijom Karađorđevića. U takvu Srbiju trebali bi ući i dijelovi Bosne, Slavonije, Hercegovine, Korduna, Banije, Like, Dalmacije i Kninska krajina. Makedoniju drži južnom srpskom državom, Crnogorce i Muslimane izmišljenim nacijama. Traži pomirenje svih Srba, a Hrvate, uz rijetke iznimke, općenito smatra krivcima svih nevolja koje su srpski narod zadesile u 20. stoljeću. Nijedan ubijeni, povređen ili poniženi Srbin, poručuje Drašković Hrvatima, neće ostati neosvećen. SNO Jugoslaviju zamišlja kao konfederaciju Srba, Hrvata i Slovenaca, ali naravno uz prethodnu promjenu granica u korist Velike Srbije. Priziva se i veliča duh četničkog pokreta Draže Mihajlovića. Javnost je zgranuta iskazima mržnje. Službena Hrvatska pak reagira dobrim starim načelom simetrije. SNO jednako HDZ jednako neprijatelji socijalizma. Saveza komunista Jugoslavije. Dugo najavljivan kao kongres odluke, trebao je pokazati jesu li jugoslavenski komunisti zaista pripravni raskrstiti s teretom dogmatsko-bolševičkog nasljeđa i zaploviti u smjeru moderne europske ljevice. Izvana sve isto kao prije. Dekoracije, zastave, crne limuzine, agenti osiguranja. Nacrt pripremljene deklaracije za demokratski socijalizam u Jugoslaviji načelno je nudio iskorak prema novim vremenima. No već prva plenarna sjednica pokazala je da tvrda struja predvođena Slobodanom Miloševićem kongres shvaća na drugačiji način. Uporno zagovarajući jedinstvenu centraliziranu organizaciju, glasačka mašina jednostavno je mljela svaki drugi prijedlog. Uvidjevši da ortodoksnoj struji zapravo uopće nije ni stalo do dijaloga, te da se svaki slovenski prijedlog unaprijed odbija, treće kongresne noći za govornicu izlazi Ciril Ribičić. Predlažem da se svi delegati iz Saveza komunista Slovenije, koji se slažu da su se nažalost stekli uslovi
da napustimo 14. kongres Saveza komunista Jugoslavije, to i učine, jer ne želimo biti suodgovorni za agoniju Saveza komunista Jugoslavije u koju je vode sadašnja nametanja volje i nosioci tih nametanja. Hvala. Predložio da mi nastavimo sa radom, čuli smo izjavu i predlažem da... Molim vas, mi smo ušli u fazu usvajanja, ušli smo u fazu usvajanja deklaracije. Molim vas, ušli smo u fazu usvajanja deklaracije, radili smo čitav dan. Predlažem da 14. naredni kongres Saveza komunista Jugoslavije, bez obzira na ovu odluku, nastavi sa svojim radom. U ime najvećeg broja delegata iz Saveza komunista Hrvatske, da u ovakvoj situaciji kongres prekine sa radom. Kongres ne treba da prihvati bilo kakav predlog da prekine sa radom, već da u sastavu u kome ga čine delegati, koji se po svom sopstvenom uverenju i pred svojom izbornom bazom, koja ih je delegirala i poslala na ovaj kongres, osjećaju obaveznim da sačuvaju jedinstveni Savez komunista Jugoslavije, nastave da rade i donesu odgovarajuće odluke, izaberu centralni komitet i utvrde smernice za dalji rad, bez prekidanja kongresa. Uslijedila je duga noć pregovora, delegacije su se povukle iza zatvorenih vrata. Nastavak sjednice odgađao se iz sata u sat. 3 sata i 30 minuta poslije ponoći 23. siječnja 1990. godine. Prekid 14. izvanrednog kongresa Saveza komunista Jugoslavije, delegacije napuštaju dvoranu Sava centra. S nastavljanjem kongresa nisu se složili delegati iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Makedonije, ali vjerojatno je presudna bila odluka partijske organizacije u Armiji. Završetak kongresa odložen je za neka bolja vremena. Bio je to, pokazat će se, kraj sna o monolitnoj partiji koja apsolutistički vlada životom i državom. SKU bolševičkog tipa te je sječanske noći sišao s političke scene. U Prištini 24. siječnja demonstrira 10.000 ljudi. Traži se ukidanje izvanrednog stanja, oslobađanje političkih zatvorenika, raspisivanje slobodnih izbora. Val prosvjeda ubrzo se proširio cijelom pokrajinom. Vlasti reagiraju brutalnom silom. Ovo je trenutak kada je na očigled ekipe televizije Sarajevo u selu Dupče kod Podujeva ubijena 17-godišnja i Petek u Moli. Na nizu zborova koje je Srbija prethodne godine dobro uvježbala, za događaje se izravno optužuju Hrvatska i Slovenija. Ukupno ponašanje slovenačkog rukovodstva i pojedinaca iz rukovodstva i Saveza komunista Hrvatske ohrabrilo je i podstaklo separatiste na Kosovu na nove terorističke i rušilačke akcije. Kosovska tragedija dobila je još jedno tužno poglavlje. Poginule su 32 osobe. Među ubijenima ima i djece, a zabilježeni su i slučajevi da su snage sigurnosti pucale i u mjestima u kojima uopće nije bilo nikakvih demonstracija. Nakon 2 tjedna oplakujući mrtve, Kosovo se prividno povlači u šutnju. U Splitu je 3. veljače porinut u more Yard Trader. Najveći tanker ikada izgrađen u jugoslavenskim brodogradilištima u jednom komadu. Dugačak je 269 metara, širok 64, a visok 24 metra.
Nosivost mu je 140 tisuća tona. Naručitelj liberijska filijala jedne norveške brodarske kompanije. Konstruiran je tako da uz mali gaz može proći Suezkim kanalom vozeći veliku količinu nafte. Proglašen je brodom godine u svojoj klasi. Splitsko brodogradilište tako je 4. godinu za stopce osvojilo laskavo međunarodno priznanje za svoje brodove. I dok na Kosovu vrije, Hrvatska se priprema za novo razdoblje. U Zagrebu 5. veljače republički sekretar za pravosuđe i upravu Ivan Fumić predstavnicima 8 političkih stranaka uručuje rješenja o registraciji. Tako je u Hrvatskoj poslije polustoljetnog prekida i formalno vraćen višestranački sustav. Do izbora u registar će biti upisane 34 političke stranke. Toga dana registriran je i Savez komunista Hrvatske, Stranka demokratskih promjena. Tako je poslije 45 godina apsolutne vladavine napokon pravno legaliziran njen status. Veljače Sabor Socijalističke Republike Hrvatske usvaja izborni zakon. Predložak je francuski model svojedobno skrojen po mjeri generala de Gaulle. Glasovat će se u dva kruga, a novi će Sabor zadržati 3 vijeća. Opozicija uzalu traži primjenu proporcionalnog modela koji vjernije odražava šarolikost raspoloženja biračkog tijela. Rezultati izbora pokazat će da ipak postoji razlika između de Gaulle i SKH-SDP. General je naime bolje procijenio mogućnosti izborne tehnike ili je možda imao bolje savjetnike. 24. veljače. U dvorani Lisinski u Zagrebu oko 2000 delegata prisustvuje prvom općem saboru Hrvatske demokratske zajednice. Otvoreno se ukazuje na zapostavljanje hrvatskog naroda i u vlastitoj domovini i u Jugoslaviji. Traži se konfederalno preuređenje zemlje te utemeljenje Hrvatske kao samostalne i suverene države koja sama odlučuje o svojoj sudbini. Zahtjeva se napuštanje jednopartijske diktature i povratak Hrvatske u maticu zapadnoevropske civilizacije. Najbrojnije reakcije izaziva međutim dio govora doktora Franje Tuđmana. NDH nije bila samo puka kvislinška tvorba i fašistički zločin, već i izraz kako povijesnih težnji hrvatskog naroda za svojom samostalnom državom, tako i spoznaja međunarodnih čimbenika, u ovom slučaju vlade Hitlerove Njemačke, koja je na ruševinama Versajskog krojila novi europski poredak, tih težnji Hrvatske i njenih geografskih granica. Poslije sabora uslijedili su napadi sa svih strana. HDZ se optužuje da zagovara obnovu nezavisne države Hrvatske, kako zastupa ideje mračne prošlosti i antikomunizma. Već sljedećeg dana oglašava se vladajuća stranka. Predstavnici Hrvatske demokratske zajednice iskazuju se kao stranka opasnih namjera. I predsjednik Savezne vlade, koji nekoliko dana kasnije boravi u Zagrebu, ima svoje mišljenje o događajima u Hrvatskoj. I što se mene tiče, neću dopustiti da bilo kakva, naročito ona opozicija koja želi da nas vrati u prošlost, bilo šta od ovoga što mi radimo upiše sebe. Neka ime Ante Marković raditi onaj posao koji zna, a to je mijenjati osigurače jer je on električar. Prvaci HDZ-a uvjereni su u izbornu pobjedu, iako im ankete baš nisu sklone. Kasnije se pokazalo kako su ankete potpuno promašile. Prvog ožujka bilježimo još jedan povratak. U Zagrebu je objavljeno formiranje koalicije narodnog sporazuma koju tvori 10 stranaka. Na čelu koalicije formalno je 5 ljudi iz vremena Hrvatskog proljeća. Ivan Supek, Miko Tripalo, Dragutin Haramija, Srećko Bijelić. No barem u očima javnosti prva ličnost koalicije je dr. Savka Dapčević-Kučar. U nekim pitanjima, tada su već... Na Petrovoj gori 4. ožujka miting patetično nazvan Narodni zbor bratstva jedinstva. Ni do danas nije sasvim jasno tko je bio organizator. Ikonografija uglavnom uvježbana na zborovima u Srbiji. U pomoć su stigli profesionalci iz Kosovog polja. Zavisno o redakciji, novinari izvještavaju da se okupilo između 10 i 70 tisuća ljudi.
Na tribini za uzvanike sukob Dušana Pekića i Jovana Opačića. Tko će govoriti? Na kraju milicija udaljava Opačića od govornice. Miting se izrodio u antihrvatsku manifestaciju. Skandiralo se: ovo je Srbija, ubit ćemo Tuđmana, ustaše, ustaše, a umirovljeni general Pekić između ostalo kaže: mi imamo pravnu državu koja će uhapsiti i Tuđmana i sve druge. Dušan Pekić je dva dana kasnije u Zagrebu porekao da je rekao to što je rekao, a televiziju Zagreb je optužio da je montirala snimku. Kategorički odbijam da je taj veliki narodni zbor bio nacionalistički. Bez obzira što je bilo provokatora, na tome zboru nije upućena uvreda nijednom narodu, nijednoj ličnosti. U Hrvatskoj se zahuktava predizborna kampanja. 18. ožujka dogodio se prvi i, kako će se pokazati, srećom jedini teži incident. Na predizbornom skupu HDZ-a u Benkovcu pokušaj atentata na Franju Tuđmana. Da li je Boško Čubrilović, umirovljenik stalno nastanjen u Francuskoj, u ruci imao samo plinski pištolj plašljivac ili pak pravi pištolj koji je kasnije zamijenjen, kako su tvrdili ljudi iz pratnje doktora Tuđmana, ni danas se ne zna. Redari HDZ-a spriječili su Čubrilovića, koji je završio u zadarskoj bolnici. Možda je još veće uzbuđenje javnosti izazvao nespretno sročeni komentar televizije Zagreb, u kojem je praktički riječ izjednačena s pištoljem. Potezanje oružja opasan je i zabrinjavajući čin, nekulturan i nasilnički. Iza njega nema opravdanja. Ali da su neke stranke, nastupajući isključivo, doista mislile da i do toga neće doći. Upravo u ime potrebe za nastavkom demokratskih procesa u društvu, pravila izborne igre koja poznaje Europa trebalo bi poštovati i u nas i sve građane zaštititi od nasilja, verbalnog i fizičkog. Opozicija žestoko napada televiziju kao tvrđavu boljševizma. Gradimir Agbaba će ubrzo poslije izbora prestati voditi televizijski dnevnik. Prema nekim mišljenjima, događaj u Benkovcu presudno utjecao na kasniju izbornu pobjedu Hrvatske demokratske zajednice. Kosovom 22. ožujka zavijaju sirene bolničkih kola. Više stotina učenika osnovnih i srednjih škola iz Podujeva, Vučitrna, Uroševca, Lipljana i drugih mjesta traži pomoć liječnika. Simptomi su gušenje, bolovi u grudnom košu, grčevi u želucu, širenje zjenica, crvenilo i svrab na koži, sušenje usta, drhtavica. Učenici se žale da su otrovani. Svi oboljeli su albanske nacionalnosti. U nekoliko dana liječničku pomoć zatražilo je gotovo 3000 osoba. Albanci drže da se radi o podmukloj provokaciji koja ih želi natjerati na oružanu pobunu, što bi pak opravdalo uvođenje vojne uprave. Srbi misle da se radi o dobro uvježbanom simuliranju i najnovijoj podvali albanskih nacionalista. Optužuju Albance da bezočno manipuliraju dječjim životima. Liječnici Albanci uvjereni su da se radi o trovanju. Obraćaju se i međunarodnoj javnosti. Savezna vlada formira posebnu komisiju, a stručnjaci Vojno-medicinske akademije su jedinstveni. Na temelju nalaza nema ni govora o trovanju. Stručno mišljenje ekipe je da ova pojava nema ni jedno obilježje epidemije zaraznih bolesti niti trovanja. Što se događalo na Kosovu ostaje tajnom. Sigurno je samo to da se međunacionalni sukob još produbio. 29. ožujak. Srbija slavi svoj prvi dan državnosti, godišnjicu ustavnih amandmana kojima su praktički ukinute autonomije Vojvodine i Kosova. U Beogradu veliko ulično slavlje. Na avali uz postojenu počasnu četu vojnika Slobodan Milošević polaže vijenac na grob neznanog junaka. Dio javnosti šokiran je ovim savezom o kojem se dotada samo šaputalo. Srbija ne skriva da joj je zbivaće nove potvrde. Donosi odluku o ukidanju izvanrednog stanja na Kosovu i oslobađanju 108 političkih zatvorenika, 103 su Albanci. Među njima je i Adem Demači. Pušten je 6 mjeseci prije isteka posljednje kazne. U jugoslavenskim tamnicama proveo je punih 28 godina. Politički je zatvorenik s najdužim zatvorskim stažom u Europi. Zovu ga i jugoslavenskim Mandelom. Prvi je puta uhapšen 1958. Tada je 22-godišnji student književnosti u Beogradu. U tri navrata osuđen je ukupno na 33 godine zatvora zbog albanskog nacionalizma. Paradoksalna je činjenica da Demači nikad u životu nije bio u Albaniji. Organizirao je tajna udruženja, ali nikada nije primijenio nasilje.
U zatvoru je bio isključivo zbog svojih političkih uvjerenja. Nikada nije tražio pomilovanje. Kosovo ga je dočekalo kao nacionalnog junaka, odrekao se staljinizma, ali i dalje drži da je Enver Hoxha najveći čovjek albanske povijesti. Nadam se da rata neće biti. Nadam se da velikog krvoprolića neće biti, obzirom da Albanci nisu spremni da prihvate rat, da prihvate krvoprolić. Hrvatska 22. travnja. Prvi krug prvih višestranačkih izbora završio je uvjerljivim vodstvom Hrvatske demokratske zajednice. Reformirani komunisti su na drugom mjestu, a koalicija narodnog sporazuma doživjela je potpuni debakl. Jučer sam čuo na radiju da smo dobili najhrvatskijeg Hrvata i oca domovine. To je naime pitanje postavljeno gospodinu Tuđmanu, da li je to istina, i on je s njemu svojstvenom skromnošću lakonski odgovorio tako je. Drugi krug izbora, održan 6. svibnja, samo je potvrdio trijumf HDZ-a. Od ukupno 351 izabranog zastupnika, 205 ima Hrvatska demokratska zajednica. SKH SDP ima 73 zastupnika. U Novom Saboru sjede zastupnici 11 političkih stranaka i 3 društvene organizacije. HDZ je osvojila apsolutnu većinu u sva 3 saborska vijeća, a komunistima ostaje utjeha da su zabilježili najveći postotak glasova od svih komunističkih stranki na slobodnim izborima u zemljama istočne Europe. U Titovoj Mitrovici 24. travnja Azem Vlasi i 13. su optuženih zbog nedostatka dokaza, oslobođeni su optužbe za kontrarevolucionarno ugrožavanje društvenog poretka. Slučaj je počeo gotovo nadrealističkim tumačenjem štrajka u Starom trgu. Vlasi je prikazan kao zločinac koji je rudare nagovarao da ostanu pod zemljom. Nezakoniti pretresi, šikaniranje odvjetnika, navođenje na lažno svjedočenje, ucjenjivanje i zatvaranje mogućih svjedoka obrane, optužnica prepisana iz partijskih ocjena i dokumenata. Azem Vlasi, Titov omladinac, čovjek kojem je politička sreća okrenula leđa. Na Kosovu su mu zamjerali da se dodvorava Beogradu. Kada je uhapšen po izričitom nalogu Slobodana Miloševića, preko noći postaje nacionalni junak. Ali dok je bio u zatvoru, pojavili su se novi albanski junaci. Vlasi je ipak samo bivši političar jednog propalog sistema. I ne, obrnuto. Komunistička ideja je potvrđena. Ona izdržava istorijsku probu i nijedna osnovna postavka naučnog socijalizma nije dovedena u pitanje. Crna Gora tako je vjerojatno jedina zemlja na svijetu u kojoj će se u godini općeg raspada istočnog bloka na izborima pojaviti čak 4 komunističke partije. Ljubljana, 25. travanj. Predsjednik Nove Slovenije u običajne pompe. U Zagrebačkom parku Maksimir između dva izborna kruga opušteni izletnički ugođaj. Piknik umjesto mitinga. Na početku kad smo se skupljali na ovu proslavu, bilo je relativno malo ljudi. I neki dobronamjernici su nam rekli, dečki, bez Franceka vam teško bude ovo išlo. Ja kažem da mi možemo i bez Franceka, i bez Iveka, i Vladeka, i Marka, i svih ostalih, a to se vidi po broju ljudi i po skupu koji se je skupio tu na ovoj svečanosti. Četvrti svibanj, 10. godišnjica smrti Josipa Broza Tita, osnivača druge Jugoslavije. Što je danas od nje ostalo? Srpska opozicija sve češće traži da se kuća cvijeća, posljednje počivalište Josipa Broza, ukloni iz Dedinja, iz dvorišta kuće inženjera Aleksandra Acovića, koju je Tito neposredno poslije rata odabrao za svoj dom. Sirene širom Jugoslavije oglašavaju se u 15 sati i 5 minuta, ali ništa više nije isto kao prije. Čovjek koji je vješto igrajući između istoka i zapada Jugoslavije osigurao daleko značajnije mjesto na političkoj karti svijeta nego što je to objektivno pripada, izložen je napadima sa svih strana. Strasti su još uvijek i su više vrele da bi povijest mogla dati svoj sud. Obzirom da je Tito vladao kao samodržac, stvorio je odgovarajuća složenja koja se mogu izdržavati i putem izvjesnog oslobođenja strasti, kao što su katarza, odnosno lomljenje njegovih slika i gaženje. Da li smatrate da je Josip Broz isključivi krivac za sve ove naše nedaće koje ih sada imamo? Činjenica da je Josip Broz zatro slobodu i demokratiju u ovoj zemlji i da mi nismo imali slobodni demokratski poredak čitavih 40 godina. To je njegova najveća
i istorijsku odgovornost. On sigurno nije jedini krivac, ali je najveći. U Beogradu demonstracije na bulevaru koji nosi Titovo ime. Večer uoči drugog izbornog kruga u Hrvatskoj, u Zagrebu je održano natjecanje za pjesmu Eurovizije. Čast da Jugoslavija bude domaćin osigurala je prethodne godine u Švicarskoj zadarska grupa Riva. Bila je to, čini se, posljednja pobjeda samoupravnog socijalizma na međunarodnoj sceni. Organizatori, međutim, Rivi nisu dopustili ni da se uopće pojave na pozornici. Nije to bio jedini skandal. Najprije se spekuliralo oko mjesta, Beograd, Zadar, Dubrovnik, Zagreb, zatim oko voditeljskog para, zatim oko režisera prijenosa, pa oko garderobe voditelja, itd., itd. Na kraju u dvorani Lisinski okupilo se 600 povlaštenih gledalaca jer ulaznica nije bila u slobodnoj prodaji. Bila je to do sad najskuplja priredba u povijesti Eurosonga. Stajala je 14 milijuna maraka, a računi su se raspetljavali još mjesecima. Na pozornici, plaćenoj 700 tisuća maraka, pobjedio je iskusni talijanski as Toto Cotugno s pjesmom simboličnog naslova Zajedno. Prave riječi bit će dovoljne, plava zvijezda na nebu ja, ti si onaj koji daje znak. Jugoslavenska nada, 19-godišnja Tatjana Matejaš, zvana Tajči, maskirana u adolescentnu imitaciju Marilyn Monroe, prasički je iz anonimnosti iskočila izravno na eurovizijsku pozornicu. Osvojila je 7. mjesto. Ovo je ipak samo zabavljačkoj priredbi, prisustvovali su i dr. Janez Drnovšek, predsjednik predsjedništva Jugoslavije, i Ante Marković, predsjednik savezne vlade. Što se pak tiče Hrvatske, bila je to posljednja prilika da narod na jednom mjestu vidi vrhušku koja će uskoro sići s vlasti. Za banket koji je uslijedio poslije priredbe, dobro upućeni tvrde da još nije bio viđen u cijeloj povijesti Eurovizije. Deseti svibanj, jednosatni štrajk upozorenja novinara televizije Slovenije. Prekidom programa između 19 i 20 sati novinari televizije prosvjeduju protiv optužbi koje su protiv njih izrečene na prvom zasjedanju demokratski izabranog slovenskog parlamenta. Protive se najavi uvođenja stadionu Maksimir 13. svibnja prizori koji su zgrozili javnost. Uoči prvenstvene utakmice Dinamo Crvena zvezda, dotad neviđena tučnjava navijača na jugoslavenskim stadionima. Uz solidnu dozu raspaljenih nacionalnih strasti kao autohtonog sastojka, ova balkanska verzija navijačkog rata brutalnošću nimalo ne zaostaje za engleskom. Bar u nečem dostigli smo zapad. Milicija reagira sporo i nespretno, neki će reći namjerno. Samo pukom srećom ljudskih žrtava nema. Nasilje na stadionu obje strane kasnije tumače kao unaprijed smišljenu provokaciju s političkom pozadinom. Tko još uopće govori o nogometu? Dinamovi navijači tako optužuju Zvezdine da su pijuni srpskih vlasti koje na svaki način pokušavaju destabilizirati novu hrvatsku vladu. Istodobno, Dinamovci se tuže da je milicija prema njima imala mnogo stroži kriterij nego prema izglednicima s druge strane i to dovode u neposrednu vezu s nacionalnim sastavom milicije u postocima. Zvezdini navijači optužuju Bad Blue Boys za šovinizam i antisrpsku zavjeru iza koje zapravo stoji novo vrhovništvo Hrvatske. Obje strane optužuju onu drugu da je prva počela. Šteta na stadionu je ogromna,
ali sukob se nastavio izvan stadiona. Stradali su tramvaji, izlozi, automobili. U zagrebačkoj policiji uslijedit će smjene, ali nasilje s jugoslavenskih stadiona, nažalost, neće nestati. Već sljedeće nedelje na redu je Ljubljana. Ne znam ništa! Pa sve je puštaj, sve osim nas. Strašno, nadamo se da će Demos promijeniti ovu situaciju. Jože, puši! Ajmo dalje. Glazbenu podlogu pjesmu Lili Marlen umontirala je u snimku televizija Slovenije. To se recimo može shvatiti kao komentar naših kolega iz Slovenije. Beograd, 15. svibnja. U predsjedništvu Jugoslavije redovna smjena dužnosti. Po isteku jednogodišnjeg mandata doktora međunarodnih financija Janeza Drnovšeka na čelnom mjestu zamjenjuje 62-godišnji doktor samoupravne ekonomije Boris Avjović. Ceremonija primopredaje puna je skandala. Preuzimajući dužnost, bivši direktor Crvene zastave i prvoborac 8. sednice nije ni protokolarno zahvalio svom prethodniku. Pristupni govor doima se kao da pripada nekim drugim davnim vremenima. Jović ističe kako u zemlji postoje snage koje pod plaštom demokratskih promjena zapravo žele napuštanje socijalizma. Mi to svakako ne smemo i nećemo dopustiti. Iako ne spominje izrijekom izbore u Hrvatskoj i Sloveniji, kaže kako je u dijelu zemlje narušen ustavni poredak. Tvrdi da konfederacija ne odgovara ni jednom narodu Jugoslaviji i kako takve želje vode u raspad zemlje. On je za očuvanje Jugoslavije po svaku cijenu, pa makar i silom. Kasnije se ispostavlja da Jović nije govorio u ime predsjedništva, već u svoje osobno ime. 19. svibnja blokirani su svi granični prijelazi prema Grčkoj. Središnji protestni zbor održava se na prijelazu Bogorodica kod Đevđelije. Pod geslom Udruženu Europu bez viza, okupljeni zahtijevaju da službena Jugoslavija napokon... Zagreb, 30. svibnja, konstituirajuća sjednica Novog Hrvatskog sabora. Prvi puta u gotovo tisućljetnoj povijesti sabor je izabran na slobodnim, demokratskim, višestranačkim izborima. Za predsjednika predsjedništva Hrvatske izabran je dr. Franjo Tuđman, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice. Prva i najvažnija zadaća nove demokratske vlasti u Hrvatskoj, po mome osobnome osvjedočenju, morala bi biti stvaranje svih duhovnih, materijalnih, pravnih pretpostavki za osjećaj pravne, građanske i nacionalne sigurnosti svih njezinih građana za mir i povjerenje među njima. Novi hrvatski predsjednik čovjek je bogate biografije. Već kao dječak stupa u partizanske jedinice, sa 16 godina primljen u KPJ. Poslije rata ostaje u vojsci i brzo napreduje. Glavni je kadrovik u Saveznom ministarstvu vojske i jedan od glavnih teoretičara sistema opće narodne obrane. S činom generalmajora napušta aktivnu službu i posvećuje se znanstvenom radu. Otvara dugo vremena prešućivano pitanje utvrđivanja stvarnog broja ratnih žrtava u Jugoslaviji. Proglašen je tada hrvatskim nacionalistom, potjeran u mirovinu i ubrzo uhapšen. Ukazom vrhovnog komandanta oduzet mu je generalski čin. Vlasti ga još jednom hapse i zatvaraju. Poslije gotovo dva desetljeća prisilne šutnje, dr. Franjo Tuđman triumfalno se vraća u javni život. Na svečanoj sjednici dr. Žarko Domljan izabran je za predsjednika sabora, a predsjednik nove hrvatske vlade postaje Stipe Mesić. Na Trgu Republike u Zagrebu veliko narodno veselje. Zastupnici lijevog bloka, međutim, ne prisustvuju svečanosti. 30. svibanj slavi se u cijeloj Hrvatskoj kao dan hrvatske državnosti. Stipe Mesić novi je predsjednik hrvatske vlade. Ima 56 godina, rođen je u Slavonskoj Požegi, a studij prava završio je u Zagrebu. Bio je uzoran omladinski aktivist, radi na sudu pa u privredi, a 71. predsjednik je općine Slavonska Orahovica. Optužen da je prebrojavao Srbe na položajima te za neprijateljsku propagandu, osuđen je na 2 godine zatvora. Po izlasku iz Stare Gradiške zapošljava se u arhitektonskom birou gdje postaje direktor. Potječe iz obitelji koja je dala 20 boraca Narodno-oslobodilačkog rata. Živi sa suprugom Milkom i 2 kćeri, Sašom i Dunjom te unukom Sarom.
voli gljive, a politički mu je uzor Lech Valensa. U listopadu će Stipe Mesić i službeno postati član predsjedništva Jugoslavije. Ljubljana, 1. lipanj, šok za sportsku javnost. 22-godišnja Mateja Svet, najbolja jugoslavenska skijašica svih vremena, na vrhuncu karijere objavljuje da napušta skijaška takmičenja. Članom reprezentacije Jugoslavije postala je već 14 godina. 7 godina nizala je uspjeh za uspjehom, osvajala je olimpijske medalje i svjetski kup. Kaže da je njezina odluka plod dugog i temeljitog razmišljanja. Prije pa čas kad se čovjek zaveda da se pravzaprav tu druge stvari u življenju, da ni samo šport, da vse kar znam pravzaprav samo smučanje, da bi rada počela še druge stvari u življenju. Mateja Svet i dalje namjerava ostati vezana u sport, ali kao poslovna žena. Početkom lipnja drugi svjetski rat napokon završava iza 75-godišnjeg Stjepana Vajceka. Potkraj rata mobiliziran je u domobransku vojsku, zarobljen kod Blajburga, uspjeva pobjeći i od tada se punih 45 godina skriva u šumama oko svog rodnog sela Žreme u općini Sisak. Kad je doznao da su na izborima u Hrvatskoj komunisti izgubili, odlučuje se predati novim vlastima. Ne smijem partizanima na oči. Kad ubijaju, šta su radili od mene, kako su me mustili, pa ne više, rađe više usao. Nakon što je najveći dio života doslovno proveo u šumi i samoći, Stjepan Vajcek spoznaje kako povratak u civilizaciju nužno ne znači i ljudsku sreću. U Beogradu 13. lipnja srpska opozicija priređuje velike demonstracije protiv vladajuće stranke. Traži se raspisivanje slobodnih izbora, legalizacija političkih stranaka te sudjelovanje opozicije u izradi novog ustava, poslu koji je vladajuća stranka rezervirala za sebe. Zahtjeva se da sve stranke imaju jednaki pristup medijima. Rečeno da smo izdajnici! Pred zgradom televizije Beograd intervenira milicija. U obračunu lakše je ozlijeđeno više ljudi, među njima su i dva prvaka opozicije, pisac Borisav Pekić i profesor Dragoljub Mićunović. Ulicama Zagreba 20. lipnja prošetao je uglađeni stariji gospodin. U neka druga vremena doček bi zacijelo izgledao sasvim drugačije. 78-godišnji Otto von Habsburg, sin je posljednjeg austrijskog cara. Krunitbi svoga oca Karla prisustvovao je kao 4-godišnji dječak. Od 1527. od sabora u Cetingradu pa sve do sloma Austro-Ugarske monarhije, njegovi su preci bili i kraljevi Hrvatske. Otto von Habsburg boravio je u Zagrebu kao gost PEN kluba, predstavio je svoju novu knjigu. Poslanik je Europskog parlamenta u Strasburu, a stalno mu je prebivalište Bavarska. Odrekao se snova o kruni, ali izjavljuje da bi stupio na prijestolje ukoliko ga Mađarska ili Austrija pozovu. Već nekoliko desetljeća aktivno sudjeluje u gradnji nove, ujedinjene Europe. Uostalom i ovdje uzor su mu njegovi preci. U jednoj ranijoj knjizi napisao je da je Sveto Njemačko Rimsko carstvo do sad jedino u povijesti uspjelo, bar privremeno, ujediniti Europu. Napisao i to da jedino monarhija omogućava vođenje dugoročne politike, dok je republika ulagivanje biračima na kratku stazu. Važno je dočepati se vlasti, a predizborna obećanja brzo se zaboravljaju. Napisao je to prije 30 godina. Kako se oslovljava jednog Habsburgskog nadvojvodu? Pa, doktor von Habsburg, gospodin von Habsburg. Čuvana jugoslavenska tajna. Nove slovenske vlasti pozvale su novinare u još od rata zatvoreno područje Kočevske reke. Na tih 200 četvornih kilometara 4 stoljeća živjeli su njemački doseljenici. Kada je sporazumom Hitlera i Mussolinija ovo područje pripalo Italiji, Nijemci su odselili. Rat je završio 2 godine kasnije i tada počinje misterij. Poslije primirja, partizani su na ovom području strijeljali zarobljene pripadnike poraženih vojski. Broj žrtava je nepoznat, govori se o 15 do 40 tisuća. Grobnice tek treba otkriti. No glasine su govorile da je ovdje smješten tajni podzemni grad. I zaista, novinarima je pokazano podzemno sklonište, građeno između 1947. i 50. koje u slučaju eventualnog rata trebalo poslužiti kao skrovište i komandni centar Vrhuški Slovenije.
ukupno 2400 četvornih metara, operacione sale, dvorane za sastanke, generator. Sve je vrlo dobro očuvano, sudbina graditelja je nepoznata, koliko ih je bilo, kako su završili, da li su to zaista bili ratni zarobljenici koji su kasnije svi strijeljeni, ko je izdao naredbu, pitanje do pitanja. Dokumenti su nestali, svjedoci se ne javljaju. Slovenska parlamentarna komisija ni pola godine kasnije ne uspjela riješiti zagonetku. Sigurno je samo to da će u siječnju tajni grad biti otvoren javnosti. Krajem lipnja u javnost dospijeva vijest o otkriću masovnog stratišta u Žumberku. U jamu Jazovka kod sela Sošice tokom ljeta i jeseni 1945. doveden je i strijeljan neutvrđeni broj zarobljenih pripadnika poraženih vojski. Među strijeljanima je navodno bilo i civila, žena i djece. Takvih stratišta ima širom Hrvatske i o njima se desetljećima moralo šutjeti. Nova hrvatska vlada najavljuje osnivanje parlamentarne komisije koja će istražiti sve neobilježene grobnice bez obzira od čije su ruke žrtve nastradale. Spominje se Široki Brijeg, Daksa, Metković, takozvani križni put blajburških zarobljenika itd. Ogroman je broj žrtava o kojima se nije smjelo govoriti. Nije tako samo u Hrvatskoj. Jugoslavenska ratna drama još uvijek čeka svoj epilog. Ljubljana, 2. srpnja. Na poticaj grupe poslanika vladajuće koalicije Demosa, Skupština Slovenije na zajedničkoj sjednici usvaja i proglašava deklaraciju o suverenosti države Slovenije. Pokrajinske skupštine Kosova, 114 delegata albanske narodnosti, poslije trosatnog uzaludnog čekanja da se pronađe misteriozno nestali ključ, na ulici pod vedrim nebom proglašava ustavnu deklaraciju o Kosovu kao samostalnoj i ravnopravnoj jedinici u okviru Jugoslavije. Tri dana kasnije, 5. srpnja, Skupština Srbije na zajedničkoj sjednici jednoglasno i po hitnom postupku jednostavno raspušta Skupštinu Kosova i pokrajinsku vladu te smjenjuje sve funkcionare Kosova. U buduće o Kosovu će se odlučivati u Beogradu. U 15 sati specijalne jedinice policije zauzimaju zgradu televizije Priština. Nalazim se u ovdje u redakciji, ima li ili nema, kažete mi. Prekinite mi to. Od toga se dana informativni program na albanskom jeziku više ne emitira. Uslijedit će velika čistka novinara. Jugoslavenska podrška ugroženim kolegama mlaka je i formalna. Svako ima neka svoja važnija posla. Doktor Boris Aviović i članovi predsjedništva Jugoslavije 3. srpnja stižu u Zagreb. Gotovo 2 mjeseca poslije izbora federalni je vrh izgleda prihvatio novo stanje u Hrvatskoj, iako ne krije da njime baš nije oduševljen. Na aerodromu Pleso goste je dočekao predsjednik tada još Socijalističke Republike Hrvatske, doktor Franjo Tuđman. U Banskim dvorima obje strane se slažu da postoje razlike u gledištima. Vodstvo Hrvatske iznijelo je svoja stajališta o konfederalnom preuređenju jugoslavenske zajednice i potužilo se na neprimjereno ponašanje vojnog vrha koji zveckajući diskretno oružjem i dalje želi izravno sudjelovati i u političkom odlučivanju. Postignuta je suglasnost da se jugoslavenska kriza mora riješiti mirnim, demokratskim putem. Sava centar, 16. srpnja. Kongres ujedinjenja srpskih komunista i socijalista. Nova stranka dobiva ime Socijalistička partija Srbije. Novo je samo ime. Za predsjednika je tajnim glasovanjem izabran Slobodan Milošević. Dobio je 2000% glasova više od protukandidata Radmila Anđelković. Centralni komitet sada se zove Glavni odbor. Novopečeni srpski socijalisti znaju tko ugrožava Jugoslaviju. To su desne i konzervativne snage smještene uglavnom u sjeverozapadnom dijelu zemlje. Zato je nužno, kaže Milošević, da se u Srbiji ujedine lijeve socijalističke snage, jer jedino one mogu sačuvati mir, napredak i društveni razvoj Srbije i Jugoslavije. Što se tiče budućih izbora u Srbiji, o svim kandidatima odlučivaće glavni odbor. Tako se brani demokratski centralizam. Hrvatski sabor 25. srpnja usvaja amandmane na Republički ustav. Njihovo je donošenje od samog početka pratila burna rasprava.
Usprkos žestokom protivljenju opozicije, crvena petokraka kao ideologijski simbol odlazi iz državne zastave, ustupajući mjesto povijesnom hrvatskom grbu. Iz naziva Republike briše se riječ socijalistička. Hrvatska ponovo ima vladu, ministre i ministarstva. Umjesto predsjedništva na čelu je predsjednik Republike. Najavljuje se da će do kraja godine Hrvatska dobiti potpuno novi ustav. 25. srpnja u Srbu veliki narodni zbor nazvan Srpskim saborom. Novu hrvatsku vlast optužuje se za zatiranje prava srpskog naroda u Hrvatskoj. Izabrano je takozvano Srpsko nacionalno vijeće kojim predsjedava kninski zubar Milan Babić. Odbačene su sve ustavne promjene u Hrvatskoj, potpisana i proglašena deklaracija o suverenosti i autonomnosti srpskog naroda u Hrvatskoj. Ovo što se danas događa sa srpskim narodom u Hrvatskoj, u stvari je pobuna srpskog naroda. Ovo je ustanak srpskog naroda, ali ustanak... Ali ustanak bez oružja. Zapažena je prisutnost predstavnika Srpske pravoslavne crkve, a bio je prisutan i četnički vojvoda Vojislav Šešelj. 40 dinara velika Srbija. Navješteno je da će izglasana autonomija vrlo brzo biti pretvorena i u političku. Spomen područje Mrakovica na Kozari, 29. srpanj. Na velikom narodnom zboru koji po ugođaju podsjeća na idilična vremena jugoslavenske legende o socijalizmu, govori predsjednik Savezne vlade Ante Marković. Mogu kazati da smo se mi kao građani koji radimo u Saveznom izvršnom vijeću odlučili da formiramo Savez reformskih snaga ove zemlje i da s njim idemo u izbore Jugoslavije. To je jedinstven slučaj u posljeratnoj Europi da predsjednik vlade osniva stranku zato da bi ostao predsjednik vlade. U manastiru Sveti Otac u Prohoru Pčinjskom na Ilinden 2. kolovoza pripadnici četničkog pokreta skidaju spomen ploču s memorialnog muzeja prvog zasjedanja Asnoma. Vođe makedonskih nacionalnih stranaka izjavljuju kako je milicija zlostavljala Makedonce koji su došli proslaviti svoj nacionalni praznik umjesto da spriječi Šešeljeve četnike. Srbijanska milicija službeno izjavljuje kako nije primijenila silu, nego je samo malo intervenirala kako bi zaštitila javni red i mir. U Makedoniji se pokreće pitanje vraćanja manastira Prohor Pčinjski u sastav Makedonije. Priča o spomen ploči imat će još nekoliko nastavaka, a potkraj godine, uz obrazloženje da Makedonci ne plaćaju najamninu za muzej, Sveti Sinod Srpske pravoslavne crkve odlučit će da muzej mora iseliti iz manastira. SPC ionako ne priznaje makedonsku naciju, niti makedonsku autokefalnu crkvu. U Skopju 12. kolovoza u prisutnosti velikog broja vjernika, patrijarh Makedonske pravoslavne crkve, gospodin Gavril, posvećuje novu sabornu crkvu Svetog Klimenta. Gradila se više od 15 godina uglavnom dobrovoljnim prilozima vjernika. Posvećenje crkve još je jedno očitovanje buđenja samosvijesti makedonskog naroda koji je stoljećima izložen neskrivenim pritiscima susjeda. Makedonce kao naciju ne priznaju ni Bugari, ni Grci, pa ni Srbi. Makedonska pravoslavna crkva odijelila se od Srpske i proglasila autokefalnost još 1967. Pozivajući se na proceduralne začkoljice, Srpska pravoslavna crkva međutim Makedonskoj nikada nije priznala samostalnost, držeći Makedoniju i dalje samo južnom srpskom pokrajinom. Ceremonija posvećenja crkve Svetog Klimenta za Makedonsku je crkvu stoga daleko značajnija od same činjenice da je gradnja hrama napokon dovršena. Dva dana uoči samovoljno raspisanog referenduma o srpskoj autonomiji u Hrvatskoj, 17. kolovoza na širem području Knina osvanule su barikade koje čuvaju naoružani civili. Ne zna se tko je referendum raspisao, niti zašto se točno glasa, da li za kulturnu ili političku autonomiju. Na račun nove hrvatske vlasti neprekidno se nižu optužbe, stvara se psihoza pobune. Neposredan povod je provedba odluke Ministarstva unutrašnjih poslova o izuzimanju dijela naoružanja rezervnog milicijskog sastava. Napadnute su milicijske postaje u Gračacu, Obrovcu, Kninu i Benkovcu. Dijeli se oružje koje ni do danas nije vraćeno. Radio Knin emitira proglas o uvođenju ratnog stanja. Načelnik generalštaba, general Blagoje Adžić, izjavljuje kako će vojska intervenirati padne li i jedna srpska žrtva. Hrvatska vlada krizu nastoji riješiti političkim dijalogom, što izaziva nezadovoljstvo dijela radikalnih hrvatskih stranaka.
Glavni prometni pravci koji povezuju Jadransku obalu sa zaleđem su blokirani. Sredina kolovoza, vrijeme je velike turističke smjene. Na Jadranskoj magistrali, jedinoj slobodnoj prometnici, nastaju nezapamćene gužve. Kolone su duge stotinjak kilometara, a od Zadra do Rijeke putuje se više od dva dana. Mnogima je povratak prisjeo, a već uplaćena ljetovanja masovno se otkazuju. Posljedice cestovne hajdučije turistička će privreda osjećati još godinama. Slijedi višetjedna blokada prometnica i željezničkih pruga. Barikade, naoružane straže, miniranje pruga postaju svakodnevna pojava. Štete su ogromne. Prema nekim procjenama, kninska zbivanja stajaće Republiku Hrvatsku više od 400 milijuna dolara. Barikade čas nestaju, čas se ponovo pojavljuju. Padaju i prve žrtve. U studenom, u noćnoj pucnjavi kod Prezida na Velebitu teško su ranjeni slučajni putnici Mirko i Milanko Bubalo. Jedan dana kasnije, maskirani napadači kod Obrovca pucaju na milicijsku patrolu. Poginuo je 27-godišnji milicionar Goran Alavanja, a njegov kolega teško je ranjen. Kao jedan od podstrekača oružane pobune osumnjičen je Simo Dubajić, no on je izvan dohvata pravde, krije se u Beogradu. Kao odgovor na novi hrvatski ustav, 21. prosinca u Kninu će biti proglašena autonomna srpska oblast Krajina. Kninska kriza još uvijek traje. U Zagrebu 18. kolovoza na stadionu u Velikoj Gorici koncert megazvijezde svjetskog roka Tine Turner. Iako je na svjetskim pozornicama već četvrt stoljeća, mada je navršila 50 godina, njezini su koncerti još uvijek prvorazredna atrakcija. U Veliku Goricu Tina Turner privukla je između 30 i 40 tisuća posjetitelja, a opći dojam pokvario je jedino slab razglas. Dakle, prelazimo na treću točku dnevnog reda i kao prvo imamo razrješenje člana predsjedništva SFRJ Jugoslavije iz Republike Hrvatske. Hrvatski sabor 24. kolovoza izglasava opoziv doktora Stipe Šuvara iz predsjedništva Jugoslavije. Nakon tri mjeseca suživota s novim hrvatskim vrhovništvom došlo je vrijeme razlaza koji je istina bio najavljivan još tokom predizborne kampanje. Vidite kako ste vi radosni, ali nisam ni ja tužan. Politički uspon počeo je obračunom s Hrvatskim proljećem. Idejni je začetnik po zlu znamenite Bijele knjige. Ona se batinaškim metodama obračunavala s istaknutim intelektualcima koji su o jugoslavenskom samoupravnom socijalizmu mislili drugačije od doktora Šuvara. Ipak, kao najveći grijeh, pripisuje mu se katastrofalna reforma obrazovanja, čija je primjena upropastila čitave generacije učenika. Kao novog člana predsjedništva Jugoslavije, Sabor je izabrao Stipu Mesića. U dva sata noću, 26. kolovoza, katastrofalna eksplozija u rudniku Dobrnja kraj Tuzle. Poginula je cijela smjena, 180 rudara. Do eksplozije je došlo zbog prevelike koncentracije metana i ugljene prašine. Samo nekoliko dana prije nesreće, rudarska inspekcija šalje dramatično upozorenje o lošem osiguranju. Uprava rudnika tvrdi da su bile poduzete sve mjere sigurnosti. Naime, zbog štrajka rudara koji su tražili povišicu plaća, prosjek je bio samo 2500 dinara, rudnik je dva tjedna bio zatvoren. Čini se da ga za to vrijeme nitko nije provjetravao. Uslijedila je nesreća, uzroci se još uvijek ispituju. Činjenica je da se u svim jugoslavenskim rudnicima premalo ulaže u zaštitu. Uvozna oprema je skupa, a novaca nikada nema. Samo u Tuzlanskom bazenu, u sličnim uvjetima kao u Dobrnji, radi 10.500 rudara. Ogorčeni rudari ne žele dolazak funkcionara na sahranu svojih poginulih drugova. Pomoć obiteljima nastradalih stiže iz svih krajeva zemlje, ali slijedi i nova afera. Mjesecima poslije nesreće, neke porodice još nisu primile ni dinar pomoći. U Splitu 27. kolovoza započinje prvenstvo Europe u atletici.
najveća sportska priredba koja je ove godine održana u Jugoslaviji. Doktor Boris Savjović ultimativno traži da upravo on otvori natjecanje, a Hrvatska mu nudi da bude počasni gost na tribini za uzvanike. Nakon protokolarnih zadjevica, svečanom otvaranju ne prisustuje nitko iz saveznog predsjedništva. Želeći svim sudionicima da u fair sportskom natjecanju postignu svoje najbolje moguće rezultate, proglašavam 15. atletsko prvenstvo Europe 1990. otvorenim. Za manje od 100 dana organizacijski odbor na čijem je čelu Antun Vrdoljak uspijeva načiniti pravo čudo. U trenutku kada preuzima dužnost, razmišlja se i o otkazivanju, jer stari odbor nije pripremio gotovo ništa. Bio bi to nezapamćeni skandal. Antun Vrdoljak, međutim, vjeruje da su uz prave ljude čuda moguća i pokazuje se da je u pravu. Igre će proteći u najboljem redu, a organizacija dobija pun naramak pohvala i od sudionika i od čelnih ljudi međunarodnih sportskih organizacija. U Kačaniku 7. rujna u strogoj tajnosti sastaje se dio delegata dekretom raspuštene Kosovske skupštine. U svečanom ugođaju proglašen je Ustav Republike Kosovo, temelji se na pravu na samoodređenje i suverenitetu albanskog naroda, pretpostavlja buduće konfederativno uređenje Jugoslavije, a Republika Kosovo imala bi ravnopravan položaj s ostalim državama Saveza. Uslijedile su burne reakcije od srpskog do saveznog vrha. Kačanički ustav ocijenjen je kao ugrožavanje državnog poretka i nova zavjera albanskih ekstremista. Policija se pokušava dočepati neposlušnih delegata, ali oni su u velikom dijelu već napustili Kosovo. Ljeto 1990. ostaće zapamćeno po nizu požara koji su puna 3 mjeseca pustošili Jadransku obalu i otoke. Dubrovnik, Hvar, Šibenik, Korčula, Pelješac, Benkovac, Knin, Trogir, Split, Šolta, Brač i stotine drugih mjesta. Bilo je dana kada je istodobno gorilo na 10 mjesta. Samo za manji broj požara ustanovljeni su uzroci, najčešći je ljudski nemar. Ispolitizirana javnost ima svoje tumačenje. Usprkos dugotrajnom razdoblju suše, malo je onih koji vjeruju da je u pitanju samo slučajnost. Jadranske buktinje dovode se u izravnu vezu s rezultatima izbora u Hrvatskoj. Početkom kolovoza na Visu je pronađena dimna zapaljiva granata punjena bijelim fosforom, idealno oružje za podmetanje požara. Tko to radi i zašto? Pitanje bez odgovora. Ostaje samo tužna činjenica da je ove godine izgorilo više nego ikada prije. Bez obzira na uzroke, stanje protupožarne zaštite je nedopustivo loše. Premalo je ljudi, oprema je stara i nepotpuna. Eskadrila kanadera zbog nedostatka rezervnih dijelova spala je na 2 aviona. Uza sve to, šume su loše održavane. Nitko ih ne čisti, nema prosjeka. Nova hrvatska vlada najavljuje ozbiljni plan za zaštitu i obnovu šuma. Međutim, negdje će trebati cijela desetljeća da krajolik ponovo zazeleni. Foča, 11. rujna. Eksplozija već dulje vremena poremećenih međunacionalnih odnosa muslimana i Srba. Formalni povod su nesporazumi u poduzeću Foča Trans, koji traju već mjesecima. Kada je disciplinska komisija uručila otkaze 101 radniku srpske nacionalnosti zbog višemjesečnog nedolaska na posao, uslijedio je generalni štrajk Srba u Foči. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine zabranjuje javno okupljanje, a kada se 11. rujna, usprkos zabrani, okupilo 2000 Srba i Crnogoraca, interveniraju specijalne jedinice milicije. Na ulicama Foče pravi ulični rat. Demonstranti su zasuli miliciju kamenjem, a specijalci odgovaraju suzavcem, palicama i vodenim topovima. Uhapšene su 54 osobe, a u Foči je uveden policijski sat. Velika Kladuša, 16. rujan. Najveći skup muslimana u posljednjih pola stoljeća. Na predizbornom skupu stranke Demokratske akcije, prema procjenama promatrača, okupilo se oko 300 tisuća ljudi. Da li je to samo izljev probuđene muslimanske samosvijesti ili ih je doista politika odjednom toliko zaokupila, i to u zemlji koja praktički nema nikakve parlamentarne tradicije? Većina je ipak, čini se, došla zbog jednog jedinog čovjeka koji je članom stranke postao samo dan ranije. Pojava Fikreta Avdića, usamljenog borca za pravdu koji fanatičnom upornošću u neravnopravnoj borbi
pobjeđuje inovjerce u liku UDBA-e, izaziva deliriji oduševljenja. Za njegov potpis na pristupnici otimali su se svi redom, pa čak i komunisti koji su ga 26 mjeseci držali u zatvoru. Odlukom da uđe u SDA, Abdić je zacijelo toj stranci donio veliki broj glasača. No Agrokomerc i dalje ostaje njegova jedina obsesija. Skupština Srbije na svečanoj sjednici u Sava centru 28. rujna usvaja novi ustav Republike Srbije. Legaliziran je višestranački sustav, a buduća Narodna skupština imaće 250 zastupnika i jedan dom. Republika Srbija je sada jedinstvena i suverena država na celoj svojoj teritoriji. Usprkos brojnim zahtjevima, vladajuća stranka, pozivajući se na narod, nije dopustila opoziciji sudjelovanje u izradi novog ustavnog teksta. Neka znaju, u demokratskoj Srbiji nema mjesta za... 27. rujna, takozvani kninski virus, zahvaća Baniju i Kordun. Vijesti o povlačenju dijela naoružanja rezervnog milicijskog sastava na ulice Gline, Dvora na Uni, Kostajnice, Petrinje izvlače više tisuća građana. Oni traže da se oružje zadrži i da se podijeli njima. Najveći nemiri su u Petrinji. Grad je blokiran kamionima, a neki novinari iz zagrebačkih redakcija bili su i fizički napadnuti. Pobunjeni građani provaljuju i u policijsku stanicu, ali ih ispred skladišta oružja zaustavlja jak kordon milicije. Upotrijebljen je i suzavac, a tada je dio okupljenih, tražeći navodno zaštitu od Tuđmanovih specijalaca, provalio u dvorište kasarne garnizona JNA. Više stotina žena i djece nekoliko je dana provelo u kasarni. Ubrzo stanje se smirilo, ali i dalje na cestama Korduna i Banije znale su povremeno osvanuti barikade. U utorak 16. listopada u Zagrebu velika svečanost. Nakon 43 godine prisilnog izgnanstva na središnjem zagrebačkom trgu ponovo stopada objavljen je stečaj Elana. Ponosa slovenske privrede i jedine jugoslavenske kompanije svjetskog ugleda. U bolja vremena 10 pari skija prodanih u Americi donosilo je Elanu više nego što je na istom tržištu Zastava zaradila po jednom prodanom jugu. Ali danas je to samo slaba utjeha s dozom pakosti. Ukupni Elanov dug 350 milijuna maraka. 250 potražuju vjerovnici iz Slovenije, 100 milijuna oni iz Hrvatske. Da li su uzrok katastrofe Elana? 23. listopada usvaja 15 zakona i propisa kojima Srbija nastavlja još lani započeti ekonomski rat sa Slovenijom. No listi protivnika sada su dodani i Hrvatska i Savezna vlada. Mjerama zaštite, kako su službeno nazvane, uveden je poseban porez na promet roba i usluga koje potječu iz Hrvatske, Slovenije ili inozemstva. Vlada Srbije sama odlučuje koje su to robe i usluge čiji uvoz šteti srpskoj privredi. Vlada je posebno nezadovoljna politikom savezne vlade koja je navodno uništila poljoprivredu Srbije. U skupštinskom izlaganju predsjednik vlade, dr. Stanko Radmilović, unaprijed se brani od mogućih prigovora građana Srbije koji po njegovom mišljenju nisu sposobni vidjeti sve što se iza brda valja. Početkom studenog Sloveniju zahvaća snažno nevrijeme. Uslijed jakih kiša izlile su se rijeke Sava, Savinja, Mislinja, Meža i niz drugih rijeka i pritoka. Trećina Slovenije je pod vodom. Najteže je stradala okolica Celja. Punih tjedan dana neki dijelovi Slovenije bili su bez struje i telefonskih veza. Oštećeno je nekoliko stotina kilometara cesta, srušeni mostovi, dalekovodi, potopljeni brojni industrijski pogoni. U Sloveniji je proglašeno izvanredno stanje, a šteta se procjenjuje na više od 9 milijardi dinara. 15. studenog predstavlja se nova stranka. Savez komunista, pokret za Jugoslaviju. U prvim redovima general armije Veljko Kadijević i niz umirovljenih generala i admirala. Ova partija svoj program gradi na optimizmu, koji proizilazi iz realnosti programskih sadržaja, ostvarivih za ove generacije i za pokoljenja koja dolaze. To je program sreće za konkretnog čovjeka. Ja sam Slovenac. Ja sam Jugosloven. Stranka se smatra ideološkim, političkim i pravnim nasljednikom bivšeg SKU. Obnavljanje komunističke partije, pa još k tome na potica ili barem u suglasnost vojnog vrha, slučaj je bez presedana u cijeloj postkomunističkoj istočnoj Europi. Poslije Jugoslavije komunistička partija bit će obnovljena još jedino u Rumunjskoj.
U Sabornoj crkvi u Beogradu 1. prosinca svečano je ustoličen 44. poglavar Srpske pravoslavne crkve. ...irati jedino kao federativna i demokratska zajednica ravnopravnih naroda i narodnosti. Intervju koji je izazvao najviše uzbuđenja ove godine zacijelo je onaj što ga je 4. prosinca objavio Zagrebački tjednik Danas. Pod naslovom Jugoslavija neće biti Libanon, savezni ministar obrane general Veljko Kadijević zapravo prijeti svima koji nisu uvjereni kako je razdoblje socijalizma u Jugoslaviji najsvjetliji trenutak u njezinoj povijesti. Čvrsto se zauzima za federativnu Jugoslaviju i demokratski socijalizam. Drug general je zadovoljan što se komunistička organizacija u vojsci održala netaknuta, a za teritorijalnu obranu izjavljuje kako je velika podvala te da će biti razoružana. Antisocijalističke snage neka se čuvaju, poručuje Kadijević, a posebno oni koji ne žele u budžet uplaćivati svote koje si je armija sama odredila. Još je neobičnije televizijsko predstavljanje intervjua. Ne pamti se da se na malim ekranima pojavio razgovor u kojem sugovornik ne izgovara niti jednu jedinu riječ. Umjesto njega temeljito redigirani tekst za kojeg bi se moglo pretpostaviti da odražava stajalište vojnog vrha, čita spiker. Intervju se pojavljuje samo 4 dana pred izbore u Srbiji i Crnoj Gori. Varaju se svi oni koji misle da je Jugoslavija nekakva kula od karata. Srbija, 9. prosinca, 1. krug skupštinskih i predsjedničkih izbora. Socijalistička partija Srbije stječe ogromnu prednost. Opozicija je naprosto pregažena. Već u prvom krugu za novog predsjednika izabran je Slobodan Milošević. Dobio je 65% glasova. Najopasniji protukandidat Vuk Drašković skuplja jedva 16%. Opozicija se žali na brojne nepravilnosti. Novu staru vladajuću stranku optužuje zbog diktature nad medijima. Uoči drugog kruga opozicija stvara koaliciju, ali pokazat će se prekasno. Rezultat izbora, 80% poslaničkih mjesta osvajaju Miloševićevi socijalisti. Od 250 dobili su 194 poslanika. Dužnost predsjednika Republike koju preuzimam odlukom građana Srbije shvatam kao obavezu i odgovornost za ostvarenje politike slobode, mira i ravnopravnosti naroda i ljudi. Kao što smo uspjeli u svemu što smo započeli za protekle 3 godine, tako ćemo uspjeti i u velikom poslu koga smo se latili. U interesu budućnosti srpskog naroda, u interesu svih građana Srbije i u interesu Jugoslavije. Albanci na Kosovu bojkotirali su izbore. 2 milijuna Albanaca u novoj višestranačkoj skupštini Srbije nema svog zastupnika. Srbija je uz Mongoliju i Crnu Goru jedina zemlja u kojoj su na slobodnim izborima ponovo pobijedili komunisti. I u Crnoj Gori 9. prosinca izbori. Središnja tema predizborne kampanje, jesu li Crnogorci zapravo Srbi ili ne? Crna Gora ima manje od 400.000 birača, a za njihove glasove natječe se više od 30 stranaka. Već u prvom krugu sve je jasno. Bez ikakvog dodatka imenu, Savez komunista Crne Gore osvaja 60% glasova. Oni koji bliže poznaju Crnu Goru tvrde da se takav rezultat jedino i mogao očekivati. Reformisti su drugi, a najsrpskija crnogorska stranka, Narodna stranka, treća je po broju glasova. U drugom krugu predsjedničkih izbora kandidat komunista Momir Bulatović pobjeđuje suborca iz vremena Sjećanske revolucije Ljubišu Stankovića, inače kandidata Markovićevih reformskih snaga. Očito birači u Crnoj Gori promjene u Europi shvaćaju na svoj način. Sabor Republike Hrvatske na sjednici Vijeća udruženog rada, Vijeća općina i društveno-političkog vijeća 22. Na svečanoj sjednici Hrvatski sabor 22. prosinca svečano proglašava prvi demokratski ustav u povijesti Hrvatske. Novim ustavom Hrvatska postaje samostalna i suverena država koja do novog sporazuma jugoslavenskih republika ostaje u sastavu zajedničke države. Uvodi se dvodomna struktura. Sabor će u buduće imati zastupnički i županijski dom. Uvodi se i polupredsjednički sustav, ali su ovlaštenja predsjednika Republike u konačnoj verziji ustava osjetno umanjeni. Novi ustav predstavlja konačni raskid s jednopartijskim sustavom i planskom privredom, te otvara Hrvatskoj put za povratak u maticu zapadnoevropske civilizacije. Thank you.
a ovaj ustav, što smo ga domišljali i donijeli u ime čovjeka i Božje volje, na ponos sebi i narodu kojemu pripadamo i nadam se svojim susjedima za uzor, a Evropi na ugled, neka oživotvoren postane naša nova oda slobodi i demokraciji na čast i slavu vječne nam Hrvatske.